Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. E, vikend je pa idemo slobodnim stilom. Imamo pitanje i odgovore. Danas ćemo razgovarati o kontaktu, no kontaktu i zapravo granicama s narcisima. E, to je e, jako bitno možda razumjeti i možda to je tema koju vrijedi pogledati iz više različitih kuteva čisto da možda elaboriramo i analiziramo iz više, jel, sa, sa više, više aspekata toga jel prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal i hvala vam što odslušate reklame, hvala vam za svaku donaciju i također hvala vam ako me pratite na Patreonu. Hvala vam na svim komentarima. Znači, sad ćemo se malo osvrnuti na neke komentare. Znači, nemamo konkretnog pitanja. Međutim, imam potrebu stavi, dati taj neki osvrt na neke od recentnih komentara. Pa kaže ovako. E, kaže Nataša Zemifaj. E, Drago Ognjena, hvala vam na ovom videu u procesu sam odlaska u no kontakt s majkom. Sve sam učinila nije vredilo, iscrpljujuće je. Postoji li drugi život da odmorim dušu od ovog toksičnog odnosa? retoričko pitanje, hvala vam. E, Jorga njoj obje, e, odgovara da postoji svakako vi ste taj drugi život, dajte sebe sebi konačno. E, Jorga, to ste jako lijepo rekao. E, Natoša, zahvaljujem na podršci. E, mira filipović kaže neće vam biti lako ali to je jedini način da se spasite ali naravno morat ćete stalno raditi na sebi potražite havajsku uh, hup pono tehniku na YouTube-u da biste očistili sjećanja uključujući i toksična sretno uh, draga Nataša, mislim, hvala vam na ovom komentaru, shvatila sam, razumljivo je da je retoričko pitanje, međutim, šta je tu interesantno možda za razmotriti? Otići no kontakt, to je stvarno na neki način posljednja opcija i ja sam sigurna da vama ta odluka uopće nije laka. To su jako teške odluke, jer to je na neki način, one su dosta konačne. Jel? Međutim, s druge strane, Možda, možda, možda pogledati na to. Znači, ne samo. Znači, svi vi koji razmatrate, znači hoćete li ići u no contact ili u, u limited contact, to su, to su dosta relativno teško izvodive stvari. Jer kažem, jako je lako u teoriji reći jel sad ću prestati komunicirati znači, sa određenom osobom međutim u praksa nam obično pokaže drugčije jer život nije linearan i statičan život je vrlo vrlo dinamičan i u jednom času e, ne možemo ga gledati jel jednoznačno e, međutim šta je tu možda interesantno za razmotriti. E, prvo i osnovno što, što želim da svi dobro razumijemo no kontakt znači ako smo odlučili ići u no kontakt ja držim da su te odluke ako su, ako su promišljene i gotovo uvijek i opravdane zašto zato što to samo znači da jednostavno više nemamo kapaciteta naći znači alternativni pristup i učiniti još nešto vizavi spasa odnosno održanja odnosa i e, to je zapravo razlog Nataša zašto se osjećate iscrpljeno, jer vi jednostavno više e, ne znate šta. Jer nažalost očito nema ništa i to je u redu. Otići no kontakt zapravo također znači postaviti granicu. Šta to zapravo znači? Šta znači postaviti granicu? Postaviti granicu znači reći ne. E, I sam taj izričaj, znači samo reći ne, nije u naravi nije teško. Jednako je lako reći ne kao što je kao i reći da. Međutim, e, ako govorimo o postavljanju granica ovo ne ima jedno dublje značenje zato što e, ono označava na neki način promjenu pravila znači e, ono što će to učiniti jest da ljudi koji su naučeni da im ugađate da im de facto stalno govore da će odjednom od vas dobiti ne jer ćete vi reći sad je bilo dosta ne mogu više ovako i bitno je razumjeti da u tom sustavu znači nisu se promijenili ti drugi ljudi međutim nešto se u vama promijenilo vi ste nešto promijenili i ono što je bitno uh, uzeti tu sada u obzir jeste da ljudi koji su cijeli život naučili od vas dobivati da E, nemojte misliti da će biti sretni kad dobiju vaše ne. E, zaočekivati je da će se ti ljudi naljutiti. Zaočekivati je da će se ti ljudi duriti. Zaočekivati je da će ti ljudi na neki način vas htjeti kazniti i e, znači ovo ne govorim kao neka što se kaže ptica zloslutnica e, ja ovo govorim samo zato da e, na neki način da, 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 da se pripremite na to jer ako vi to očekujete nećete se iznenaditi i čak možete predvidjeti e, kako ćete odreagirati u, tom, u tim situacijama. Znači, možete se vi već pripremiti da vas, da vas ništa ne iznenadi. Znači, zaočekivati je, uvijek kad postavimo granice, zaočekivati je da će se ljudi naljutiti. Međutim, to ne znači da granice ne trebamo postaviti. Jer ako mi razmišljamo malo dublje, i malo širije, ko će se naljutiti? Naljutit će se ljudi koji žele srušiti te vaše granice. Ljudi koji će vas poštovati, ljudi koji vas prihvaćaju, oni se neće uvrijediti zato što vama nešto ne odgovara. Naprotiv, oni će poštovati vašu odluku, pokušati napraviti konsenzus s vama i zapravo raditi na vašem odnosu kao što i vi radite na vašem odnosu. Zašto to govorim? To govorim da se ne obeshrabrite svaki put kad odlučite postaviti granice. Jer granice su stvarno filtar granica će vama znači čvrsta granica koju postavite i održite će vama pomoći da isfiltrirate znači ljude koji žele prodrijeti u vas srušiti vaše granice i nekako staviti vas u svoju vlast od ljudi koji zapravo poštuju upravo ono što vi jeste vaš integritet vaše prioritete i ono što je vama bitno i na taj način vi možete na taj način vi zapravo isfiltrirate u svoj krug ljude sa kojima možete u odnosu očekivati reciprocitet znate imate, imate, imate jedan alternativni pristup tomu znači ako je granica reći ne možda to zvuči negativno ali onda ja kažem ok time što ste rekli ne jednoj stvari, vi zapravo govorite da jednoj i drugoj stvari. Tako da, možete napraviti čak tu vježbu. Znači, ako sam rekla ne jednoj nečemu, čemu sam ja tim ne rekla da? Znači, da recimo, podijelit ću jednu moju situaciju. E, jedne godine, ja sam rekla, i, i bila sam u jednom dosta, dosta crnom bila sam na jednom jako, jako mračnom mjestu i e, taj odnos partnerski mi se raspadao i sve to skupa. I ja sam shvatila da jednostavno e, više, više neću tako. <laughs> znači, to je bilo to ne. I, I došao je moj rođendan, znači nas dvoje smo živjeli skupa u to vrijeme, e, još uvijek, jel? I, I došao je moj rođendan i ja sam jednostavno njemu rekla e, ja neću, biti do... ja neću slaviti rođendan doma. <laughs> to je bilo <laughs> dosta ovako... E, neočekivano, mislim, e, neočekivano, na neki način sam ja sama sebe iznenadila. E, ne tom odlukom, nego, nego e, tom odlukom da budem ustrajna u tomu. Znači nije to bilo, znate ono, kad se posvađate s partnerom pa ono svašta izgovorite, a zapravo to ne mislite. Ja sam to rekla jako, jako mirno i bez ikakve svađe I, ovaj, i, i, i to je bilo prihvaćeno, čak sam se ja iznenadila. Međutim, znači to je bilo ne. Ali šta je bilo da u tomu? To moje ne je otvorilo vrata tomu da sam ja taj rođendan proslavila sa mojim jako dragim prijateljicama, znači njih dvije. E, i, ovaj, I mi smo stvorile tradiciju, ovaj, znači izašli smo na večer u jedan divan, divan opatijski restoran i tad smo odlučile to će biti naša tradicija, znači za moj rođendan, tako da ovaj, moj rođendan uvijek se proslavi znači u opati abacija, more, tako da... E, Zašto dijelim ovu priču? Znači, nisam ja samo rekla ne. Ja sam rekla da novoj tradiciji u mom životu. Ja sam rekla da lijepim trenucima. Ja sam rekla da znači jednom rođendanu bez tenzije, bez napetosti, bez svađe. Znači, time što sam ja rekla ne, ja sam otvorila vrata za jedno da zapravo čak više od jednog da tako da ja vam želim da svako ne vidite kao da i neka vam svako ne otvori vrata jednom dobrom pozitivnom i mirnom da i neka vas svako ne kroz ta da odvede životu koji zaslužujete evo to vam ja želim Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što, vam što me pratite. Oslušajte reklame, ostavite komentar. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!